Novoizabrana predsjednica Hrvatske neće odustati od hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. To je naglasila nakon sinoćne pobjede. Podržat ćemo hrvatski narod u Bosni i Hercegovini u njihovim zahtjevima i traženjima da konačno postanu jednakopravni s ostala dva naroda i nacionalnim manjinama, jer bez Hrvata nema ni Bosne i Hercegovine. Stranke sa hrvatskim predznakom u Bosni i Hercegovini očekuje da će nova predsjednica stvarati ambijent jednakopravnosti Hrvata u Bosni i Hercegovini, ali bez miješanja u unutrašnje stvari naše zemlje. Osigurat će sigurno da mi se osjećamo ovdje jednakopravni kao narod i da s druge strane gradimo Bosnu i Hercegovinu po mjeri čovjeka, rasterećeno od bilo čega, da pravimo jedan progres, europski put. I čini mi se da će to budući predsjednik Republike Hrvatske raditi. Ona je to naglasila, očekujem dakle da će se nakon izbora i u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini stvoriti okolnosti za rješavanje otvorenih pitanja i dalje brže i aktivnije pozicioniranje Bosne i Hercegovine prema Europi i NATO-u. Drugi zvaničnici u našoj zemlji vjeruju da se politika Hrvatske neće promijeniti dolaskom Grabar-Kitarović na čelo našeg zapadnog susjeda. I dalje će, kako kažu, Hrvatska insistirati na jednakopravnosti svih naroda u Bosni i Hercegovini. Mislim da će ove koje su sada, da će gospođa Kolinda Grabar-Kitarović možda malo vizuelno više pokazivati to nego što je to radio gospodin Josipović, ali manje više ista je to politika i ja ne očekujem da će doći do nekih ozbiljnijih zaokreta. Dakle, ja očekujem unapređenje odnosa i saradnje u svakoj oblasti između Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Hrvatska je uvijek bila podrška Bosni i Hercegovini kada je njen euroatlantski put u pitanju, smatraju analitičari u našoj zemlji. Kolinda Grabar-Kitarović je iskusan diplomata, smatraju oni, i vjeruju da će nastaviti tim istim putem. Mislim da su ovo neki drugi ljudi, mislim da je ovo neka druga generacija i da je njihovo pozivanje na Tuđmanovu politiku zapravo, hajde da kažem, jedan dio političkog folklora. Mislim da je ona vrlo, vrlo svjesna kako se u međunarodnim okvirima gleda na tu politiku Hrvatske iz 90-ih. Ono što bi bilo po mom sudu vrlo značajno, da se pomalo među nekima u Hrvatskoj postoji pomalo mnjenje da su Hrvati BiH i Bosna i Hercegovina pomalo teret. Mislim da to nije točno i da bi to trebalo pomalo skidati tu stigmu. Inače, novoizabrana predsjednica Hrvatske je ubjedljivo slavila u inostranstvu, pobjedivši u 28 od mogućih 50 zemalja. U Bosni i Hercegovini je osvojila 15.000 glasova više od Josipovića. Aktuelna pomoćnica generalnog sekretara NATO-a vjeruje da joj diplomatsko iskustvo može pomoći da stvara bolje dobrosusjedske odnose.